da je smrt samo prolaz u vječni život, ova priča to i dokazuje. Vicky je doživjela iskustvo kliničke smrti. Ovo svjedočanstvo ima moć potaknuti nas da duboko razmislimo onome što leži iznad zemaljskog života. Vicky je izvanredna žena koja je prešla granicu između života i smrti, nudeći nam svjedočanstvo koje prkosi ljudskoj logici. Vicky je bila cijeli život slijepa, živjela je u tami, nikad nije vidjela sunčevu svjetlost, lica svojih voljenih ili ljepotu kralika. Rođena je slijepa. Za nju se svijet sastojao od zvukova, mirisa, okusa. Za nju je svaki dan bio novi izazov. A njezino shvaćanje svijeta temeljilo se isključivo na drugim osjetilima. No sve se dramatično promijenilo kad u trenutku smrti progledala. Mogla vidjeti do najsitnijih detalja. Pisala je što je vidjela. Rođena sam slijepa. Nikada ništa nisam vidjela u životu. Čak ni jednom. Svijet je za mene bio sastavljen od zvukova, mirisa, okusa i taktilnih osjeta. Naviknula sam tako živjeti. Dok se jednog dana nije se dramatično promijenilo. Mala sam nešto više od 20 godina kad sam sudjelovala u teškoj prometnoj nesreći. Ozljede su bile teške. Prelom lubanje, potres mozga, ozljeda vrata, leđa. Život mi je visio koncu. Samo se sjećam da se odjednom sve zacrnilo, srce mi je stalo na 4 minute. Prvo čega se sjećam je su me žurno vozili u medicinski centar. Ali ja sam vidjela sve odozgo. Vidjela sam doktoricu, Fren Eli, kako mi spašava život. Zamislite moje iznenađenje, početni užas, s obzirom na to da nikada prije nisam vidjela. Vidjela sam liječnika kako trče oko mene. Čula sam njihove hitne glasove. Promatrala svaki detalj. Vidjela sam da imam dugu kosu. Vidjela sam napokon svoj kosu. Početna zbunjenost i strah ubrzo su se pretvorili u osjećaj odvojenosti i spokojstva. Više nisam osjećala bol. Više nisam bila zabrinuta za svoje tijelo. Tad se dogodilo nešto još neobičnije. Čula sam prekrasan zvuk poput zvončića koji me vodio do novog odredišta. Prošla sam kroz bolnički strop. Osjećala sam se konačno oslobođena od svih fizičkih ograničenja. A opis tog zvuka bio je toliko intenzivan da se činilo da obuhvaća svaki mogući ton, najnižeg do najvišeg. Čula se nebeska harmonija, a ja sam se približavala tom novom mjestu. Vidjela sam nešto što nikad nisam mogla zamisliti. Bujno drveće, ptice koje slobodno lete, iznad svega ljude. Ljudi od svjetlosti. Ti ljudi nisu imali zajednički fizički izgled. Bila su to svjetlača, blistava bića. A njihova prisutnost je zračila napisivim mirom, ljepotom i radošću. Sve na tom mjestu bilo obasjano svjetlom koje nikad nisam poznavala. A ipak po prvi puta mogla sam vidjeti. Vidjela sam i osjetila sam emocije ljepote tog trenutka, bile su neodoljive. Svjetlo je bilo nevjerojatno, nisam ga mogla potpunosti shvatiti i razumijeti. Stojali su različiti intenziteti svjetla. Svaka želja za znanjem koju sam imala bila automatski uslišena. Bilo kao da sam dosjetila područje kojem je sve znanje svemira mi bilo nadohvat ruke. Mir, radost, bili su neopisivi. I jednom sam osjetila silu koja me vuče natrag prema tijelu. Prijelaz je bio bolan, vraćanje moje fizičko stanje bilo je poput pada u ponor. Osjetila sam ponovno patnju, težinu, ograničenje. Osjetila sam težinu svog tijela, mučninu. Kao da sam se probudila u svijetu tame.
Rekla sam liječnicima i medicinskim sestrama što sam vidjela. Sve što sam opisala točno odgovara onome što se dogodilo tijekom tih ključnih minuta. Točno sam znala što su govorili, njihove postupke i riječi. Dala sam im detalje sobe i sve je bilo točno. Najobičnija stvar je da nikad prije nisam vidjela ništa s obzirom na moje stanje sljepoće. Ali sad sam nosila sasvom duboku svijest. Znala sam da sam vidjela nešto izvanredno, nešto što prkosi svakoj logici ljudskom razumijevanje. Iako sam se vratila u stanje slijeposti, sjećanje na onaj život utisnilo je moje srce mir. Doktorica Sharon Cooper, psihologinja koja proučava iskustva bliske smrti, ispitala je Vikin slučaj. Primijetila je da ako Viki nije moglo pisati boje kao što to čine ljudi, ali njeno iskustvo je bilo slično onima drugi koji su imali slično iskustvo. Viki je progovorila o različitim svjetlinama svjetla, ali njezin opis okoliša bio je detaljan. A priča nas poziva da razmišljamo o prirodi zagrobnog života, misteriju života nakon smrti. Uči nas da božansko svjetlo može doprijeti do nas čak i u najdubljoj tami. I da je naš duh preodređen za stvarnost beskrajnog mira i radosti. A kad to bude cilj našeg zemaljskog života, po završetkog života, stići tamo. Stići doći kod našega Isusa. Mjesto vječne radosti, spokoja i mira. Stoga što me god da se boriš, isplati se, pretrpijeti sve radi onoga mjesta. Iza naših zemaljskih patnji čeka nas mjesto. Sadašnje neprilike radi Boga veselo podnesi. Poput ima nestaće svjetski bogataša, prezri se ovo svjetsko. Strpljivošću pretvaramo zemlju u raj, a nestrpljivošću u pakao. Ne mrmljaj kad ti nije po volji. Podnesi sve. Tko žarko ljubi, taj ustraju napastima i ne vjeruje lukovom nagovaranju neprijateljevu. Budi slobodan od svake svjetovne sklonosti. Isus govori, ostani mi vjeran u ljubavi prema meni do kraja. Jer svijet nudi neznatno i vremenito, a Isus nudi vječno i veliko. Čuli smo, ali jesmo li ispunili? U nebu je onaj koji pobjedio napast.